Obilježavanje Svjetskog dana sjećanja na žrtve cestovnog prometa počelo je 1993. a 2005. godine Ujedinjeni narodi podržali su ga kao globalnu aktivnost koja se obilježava svake treće nedjelje u mjesecu studenom. Svjetska automobilistička organizacija FIA, čiji je član Hrvatski autoklub, surađuje sa Europskom federacijom žrtava cestovnog prometa, koja predvodi ovo obilježavanje u europskim zemljama. Kao i svake godine, Hrvatski autoklub pridružio se obilježavanju tog dana i podršci žrtvama cestovnog prometa i njihovim obiteljima. Obilježavanje Svjetskog dana sjećanja na žrtve cestovnog prometa prilika je da se glas podrške sigurnim prometnicama čuje diljem svijeta. Svake godine više od 1,4 milijuna života izgubljeno je na svjetskim prometnicama, a oko 50 milijuna ljudi zadobije teške ozljede. Najviše stradavaju pješaci, biciklisti i motociklisti, a cestovne prometne nesreće glavni su uzročnik smrti osoba u dobi od 5 do 29 godina u mnogim zemljama. Hrvatski autoklub, FIA i njene članice uvijek se zalažu za cestovnu sigurnost te redovno u partnerstvu s drugim dionicima u području mobilnosti mobiliziraju javnost na rješavanje problema. Ciljevi Svjetskog dana sjećanja na žrtve cestovnog prometa u 2020. godini su: prisjetiti se svih smrtno stradalih i teško ozlijeđenih na cestama, prepoznati presudnu ulogu hitnih službi, skrenuti pozornost na generalno trivijalni pravni odgovor na krivce za ozljede i smrtne slučajeve na cestama, zagovarati bolju potporu žrtvama cestovnog prometa i obiteljima žrtava, promicati akcije zasnovane na dokazima kako bi se spriječili i na kraju zaustavili daljnji smrtni slučajevi i ozljede u cestovnom prometu. Sigurnost cestovnog prometa, a samim time i sigurnost svih sudionika u prometu, jedna je od temeljnih zadaća Hrvatskog autokluba. U skladu s tim, Hrvatski autoklub organizira, provodi i podržava akcije kojima se potiče rješavanje problema sigurnosti u prometu.